Dobrodošli u emisiju Iz srca Europe, izravno iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu. Današnji gosti su hrvatski zastupnici Andrej Plenković i Tonino Picula. Ja sam Alen Legović i zahvaljujem što ste danas s nama u studiju. Pitanje migracija dominira europsku, nacionalnu, regionalnu i lokalnu politiku, pa tako i izbore. Traže se rješenja na svim razinama, ali za sada bez zajedničkih europskih rezultata. Prevladavaju nacionalni potezi i pokušaj rješavanja krize skupine nekoliko zemalja. Europska unija je odlučila tražiti spas i pomoć u izbjegličkoj krizi u dogovoru s Turskom. No postavlja se pitanje koliko je pametno da EU spas traži u Turskoj pomoći, jer se bi se time htjela ili ne htjela Europa stavlja u situaciju ovisnosti o Turskoj. Gospodine Plenković, kakav je vaš komentar? Turska je ključna za rješavanje aktualne migracijske izbjegličke krize. Mislim da su ovi protekli mjeseci pokazali, a osobito intenzivni kontakti koje europska diplomacija vodi sa čelništvom Turske, sa predsjednikom Erdoganom, sa premijerom Davutoglu i svim ostalim turskim čelnicima. Budući da je Turska najbliže samom izvorištu konflikta i u Siriji, a i u Iraku, i da je mnogoljudna zemlja koja ima vrlo snažne, sigurnosne, policijske, vojne snage i mislim da ona u stanju kvalitetno štititi ne samo priljev državljana drugih država u Tursku, nego isto tako i njihov odlazak i spriječiti tragedije koje gledamo u Egejskom moru. Tu mislim da je ključ. Europska unija naravno Turskoj želi pomoći i financijski i logistički i operativno kako bi se došlo do onoga što nazivamo kontroliranim migracijskim priljevom. Zbog toga je fokus na Tursku ključan. Mi smo ovih dana imali raspravu i glasanje na Odboru za vanjsku politiku o novom izvješću o napretku Turske i naravno da je i pitanje rješavanja migracijskog vala povezano sa procesom pristupanja Turske u Europsku uniju, sa otvaranjem određenih poglavlja, ali isto tako i sa poštivanjem od strane Turske najviših kriterija i slobode govora, slobode vjeroispovijesti, te naravno onoga što sve spada u domenu pravne države i zaštite ljudskih prava. Pri tome je posebno važno, gdje smo izrazili i sućut turskoj vladi i svim žrtvama terorističkog napada u Ankari, rješavati kurdsko pitanje koje se temeljem ove krize na Bliskom istoku prelijelo praktički u okviru granice svih onih država gdje Kurdi žive. Gospodine Picula, je li pametno da se Europska unija oslanja na Tursku, zemlja koja ima očito problema i u vlastitom dvorištu sa ljudskim pravima, a u cijelom paketu traže i viznu liberalizaciju, traže još više novaca Europske unije od Europske unije za rješavanje izbjegličke krize? Upravo je prirodu dogovora Europske unije s Turskom odredilo oklijevanje Europske unije da u ranijoj fazi zapravo pokuša riješiti izbjegličku krizu unutar, naravno, vlastitih kapaciteta. Budući da se to nije događalo gotovo godinu dana, vrijeme je iscurilo i izbjeglička kriza je krenula u, ja bih rekao, u preformuliranje odnosa unutar same Europske unije. Počele su doista pucati mnoge sveze koje su do sada držale članice Europske unije zajedno i pokazalo se da neće moći bez vanjske proteze, odnosno bez direktnog dogovora sa Turskom, koja je naravno u cijelom tom lancu događanja jedna od ključnih zemalja. Međutim, dogovor sa Turskom, koji se nadograđivao u nekoliko navrata, ozbiljno je podijelio i zastupnike u Europskom parlamentu, a i dobar dio europske javnosti, jer svi se pitaju što se doista krije iza takvog jednog dogovora, koliko je Europska unija spremna napraviti ustupaka kako bi u ovoj fazi makar elementarno sačuvala svoje vanjske granice od dolaska novog vala izbjeglica. I na kraju krajeva postavlja se pitanje koliko Turska zapravo u ovoj situaciji u kojoj se nalazi pod vlašću predsjednika Erdogana, koliko ona može deliver, koliko ona može doista poštovati takav jedan sporazum, budući da kao zemlja upravo posljednjih tjedana izložena opetovanim terorističkim napadima, doista problem Kurda koji postoji preko nekoliko turskih granica se ne rješava i otvaraju se mnoga druga pitanja koja će doista značiti koliko je Turska kao zemlja u mogućnosti poštovati elementarne europske standarde s obzirom na ono što je obećano od liberalizacije viznog režima do otvaranja pregovaračkih poglavlja. Prema tome, taj dogovor po mom mišljenju je uzmak Europe od mogućnosti da problem riješi sama i naprosto jedan nedostatak vizije što uopće cijelo ovoj priči napraviti. Puno više pitanja je otvoreno nego što je zaključeno. U Njemačkoj je 13. ožujka na tri izbora u saveznim zemljama gdje je ukupno 1/5 Njemaca glasovalo, bili smo svjedoci poraza velikih takozvanih narodnih stranaka CDU-a i SPD-a.
Alternativa za Njemačku, relativno nova stranka, osvojila između 13 i 24%. Na pokrajinskoj razini u Njemačkoj kopni demokratski centar. Kako velike narodne stranke u Europi mogu vratiti povjerenje birača, gospodin Plenković? Pa evo, ono što smo svi očekivali u razgovorima sa našim prijateljima i kolegama iz Njemačke ovdje u Europskom parlamentu, koji su jasno signalizirali zabrinutost kakve će posljedice otvorena vrata Njemačke u kontekstu izbjegličke krize imati baš za ove izbore koji su bili prvi na redu, dakle to su ovi pokrajinski izbori o kojima ste govorili, su pokazali jedno nezadovoljstvo koje dolazi dakle od ozdo prema dolje, gdje jedan broj građana se sada identificira u Njemačkoj sa onim što nudi alternativa za Njemačku. Nije to njihov prvi probitak na izborima, znamo da su na europskim izborima 2014. po prvi puta zastupnici, i to njih 7 iz alternative za Njemačku, dobili mandat u Europskom parlamentu. Malo im je pritom pomogla i odluka Njemačkog ustavnog suda koji je praktički eliminirao prag za ući u Europski parlament. Ali ovo je jedan važan signal za ključne stranke u Njemačkoj, prije svega za socijaldemokratsku stranku Njemačke i za naše sestrinske stranke CDU i CSU, da moraju voditi računa o posljedicama njihovih politika. Izbori za savezni parlament su još dosta pred nama, godina i pol dana otprilike, i vidjet ćemo kako će se do tada konsolidirati scena. U svakom slučaju, jedan rezultat koji za mene nije neočekivan, a naši njemački prijatelji iz toga izvući adekvatne poruke. Na spomenutim izborima njemački socijaldemokrati pretrpjeli su povijesni poraz, a broj glasača se gotovo prepolovio. Kriza socijaldemokracije u Europi sve je snažnija. Što je ponudio nedavni summit socijaldemokrata u Parizu i kako vi vidite put oporavka socijalne demokracije u Europi? Pa povlačenje socijaldemokratskih i socijalističkih stranaka traje već neko vrijeme. Zapravo u onoj mjeri u kojoj su oštećene socijalne funkcije države blagostanja, koja se praktički u Europi razvija negdje od perioda nakon Drugog svjetskog rata, interesantno ne u Skandinaviji, nego upravo u Britaniji sa Attlijevom vladom, i koja imala jedan svoj kontinuirani polustoljetni uspon, njezino rastakanje u zadnjih desetak godina, pa možda i nešto više, pogotovo nakon što je oslabio privlačnost takozvanog trećeg puta, kojeg su simbolizirali upravo Gerhard Schröder i Tony Blair, očito ne nailazi naprosto na dovoljno adekvatan odgovor sadašnjih čelnika socijalističkih i socijaldemokratskih stranaka. Nažalost, podatak govori da od 27 zemalja članica Europske unije ovoga trenutka u samo 7 njih su socijalisti i socijaldemokrati na vlasti, govori da ovoga trenutka oni nisu prepoznati kao alternativa stanju koje većina birača ocjenjuje loše. Franz Josef Strauss, bivši njemački političar i dugogodišnji premijer Bavarske, nekoć je rekao da u Njemačkoj ne smije postojati stranka koja se nalazi desno od CDU-a, a sada imamo stranku AfD. Je li Angela Merkel CDU pomaknula previše u centar, gospodine Plenković? Pa nije. Gledajte, čitav trend europske politike u proteklih nekoliko godina jest da postoji kriza mainstreama. Bilo da je riječ o našim kolegama socijalističkim ili socijaldemokratskim strankama, ili je riječ o krizi onih stranaka koje su dio Europske pučke stranke, i to se pokazuje, gledajte, broj premijera koji se smanjuje i kako na različitim nacionalnim izborima jačaju stranke koje su na polovima političkog spektra. Mislim da je to jedan generalan trend. Da li je Angela Merkel pomaknula CDU previše prema centru? Nije. CDU je tamo gdje treba biti. On je utjelovljuje upravo one vrijednosti za koje se mi svi skupa zalažemo, a to su tradicionalne vrijednosti, narodnjačke vrijednosti, demokršćanske vrijednosti, stavljanje čovjeka u samo središte naših aktivnosti, poticanje poduzetništva, individualne odgovornosti, svega onoga što je u filozofiji djelovanja onih političkih stranaka koji svoju budućnost, svoju aktivnost, svoju odgovornost prema biračima i kontakt s njima vide na ovome polu od centra prema desno. Alternativa za Njemačku je ono što ima i u drugim zemljama. Vidjeli smo rezultate izbora i u Velikoj Britaniji, i u Francuskoj, i u Italiji, i u Poljskoj, dakle i u Španjolskoj vrlo recentno. Sve velike zemlje doživljavaju da birači se u jednom trenutku nezadovoljni, možda zasićeni mainstream strankama, okreću prema nekakvom zovu trećega puta i poklanjaju povjerenje onim opcijama koje možda u njihovoj varijanti nisu potrošene. Za nas kao odgovorne europske i hrvatske političke
političare mainstream stranaka, to je naša glavna zadaća. Ja smatram da se stranke dijele na one koje su u stanju upravljati određenom zemljom, pa ili čak Europskom unijom, i one koje su tu da budu glas onih koji su na margini. Zato se moramo revitalizirati, osnažiti, pronaći rješenja koja će zadovoljiti ovako velike izazove sredine drugog desetljeća 21. stoljeća za koje mnogi nisu mogli ni sanjati da će biti na dnevnom redu. I još jedna zanimljivost, stranka Alternative für Deutschland u Njemačkoj se hvali da je svojom pojavom potaknula veću izlaznost građana na biralište od 5 do 10%, te da su oteli birače gotovo svim političkim strankama. Koji zaključak i koju poruku šalju ovakvi rezultati demokratskim strankama centra u Europi? Još jednom kratko, gospodine Picula. Uistinu dolazi do promjena koje imaju dubinski karakter. Ne tvrdim da su postojeće stranke izgubile svoj politički identitet, međutim ono što smo smatrali tradicionalnim zaštitnim znakom kako konzervativnih pučkih stranaka, tako i socijaldemokracije, jednostavno više nema dodirnih točaka sa nekim realitetima koje su tehnološke revolucije ili naprosto promjene u socijalnom tkivu današnje Europske unije izgenerirale. Prema tome, dok se ne uspostavi jedna direktnija veza između politike koju vi pokušavate zagovarati stvarnih konzumenata vaših političkih poruka, očito će da će se stvarati jedan prostor u kojem će se pojavljivati novi politički igrači. To se i ranije događalo u Europi. Na kraju krajeva ništa nije zadano. Ukoliko niste sposobni prepoznati kao politika te promjene, onda vrlo lako može doći do vaše zamjene. Iz Njemačke idemo u Poljsku, gdje je Vijeće Europe i Venecijanska komisija upozorili su poljsku vladu i kritizirali postupanje vlade u Varšavi protiv Poljskog ustavnog suda. Kakvu poruku šalje takvo ponašanje vlade najveće zemlje koja je prije 12 godina postala članica Europske unije? No dobro, mi smo imali prije otprilike mjesec i pol dana u Strasburu prigodu čuti novu poljsku premijerku, gospođu Šidlo. Znamo i sami da su rezultati poljskih izbora u proteklih desetak mjeseci takvi da je naš bivši kolega Duda postao poljski predsjednik, da je on praktički povukao za sobom odličan rezultat stranke gospodina Kaczyńskoga na parlamentarnim izborima, gdje stranka Pravo i pravda uživa u biti apsolutnu većinu. Dakle, tu su dvije ključne teme. Jedna je pitanje imenovanja, odnosno nastavka rada imenovanih ustavnih sudaca. Drugo je pitanje općenito vladavine prava, a i slobode medija. Europska komisija sa svoje strane je donijela jedan zaključak na kolegiju gdje pokreće preliminarni postupak dijaloga, propitkivanja sa poljskom vladom što se zbiva u okviru ovog mehanizma koji se zove nadzor vladavine prava, svojevrsnog nasljeđa ili ti političke ostavštine prethodne povjerenice Vivian Reding za pitanje pravosuđa i unutarnjih poslova. Mislim da trebamo dosta oprezno ovome pristupati. Venecijanska komisija je jedno tijelo Vijeća Europe koje vrlo detaljno razmatra stanje vladavine prava u svim članicama Vijeća Europe, pa tako i Poljske. I tu traje dijalog. Ja očekujem jedna temeljita razjašnjenja poljske vlade o oba ta pitanja, ali mislim da nismo u fazi u kojoj bi trebali pretjerano dramatično doživljavati ovaj problem. Razgovarajući sa mojim kolegama iz Poljske, koji su u biti na istom polu opozicija sadašnjoj vlasti, njihova glavna zadaća je da pokušaju to pitanje riješiti unutar poljskih okvira. Taj njihov problem se za sad nije prenio na europsku razinu, ali je signal o kojem moramo voditi računa. Gospodine Picula, kako vi vidite trenutno stanje u Poljskoj? Poljska je otvoreno pitanje zbog mnogih razloga. Riječ je o velikoj zemlji koja je u nekoliko bilježila europsku povijest u zadnjih 40 godina. Nemojmo zaboraviti turbulentne Poljske 80. kada je sa pokretom Solidarnost snažno uzdrman tadašnji komunistički sustav u istočnoj Europi. I 90. odnosno početak 20. stoljeća, kada je Poljska relativno beskonfliktno brodila kroz jednu tranziciju koja je sigurno stavljala određenog socijalnog, sociološkog, ja bih rekao i kulturološkog traga. Ali dometnim u tome da je članstvo Europske unije Poljska dočekala kao jedna od najspremnijih zemalja kandidatkinja, koja je na vrijeme izvršila pripreme, toliko dobro da je zapravo fondove Europske unije, koji su ranije bili daleko izdašniji nego sada, jako dobro iskoristila da modernizira zapravo vlastitu državnu upravu i da na neki način pripremi javnost za uvjete članstva u Europskoj uniji. Toliko je sada doista pravo pitanje što se dogodilo da je političko klatno otišlo na jednu stranu koja izaziva podignute obrve demokratske, ja bih rekao liberalne većine u Europskoj uniji. Prije svega treba poštovati volju poljskih birača. Oni su se odlučili za ovakvu vladu. Međutim, pitanje je da li vlada koja je dobila
izuzetno dobar rezultat na izborima, ali koja koristi tu svoju većinu da po mnogim ocjenama deformira neke stečene razine pravne države u samoj Poljskoj, time da evo sad i Venecijanska komisija zapravo treba dati svoj pravorijek o situaciji u Poljskoj. Tako da je doista pravo pitanje da li zemlja koja je osigurala najviše izuzetaka tokom pregovora uz Maltu, da li se nešto dogodilo što je promaklo većini analitičara. Zemlja je prevelika i prevažna da ne bi Evropska unija i poljski susjedi sa pažnjom pratili razvoj događaja. I mi ćemo naravno pratiti što se događa u Poljskoj, a iz Poljske idemo u Nizozemsku gdje je Nizozemci na referendumu 6. travnja odlučuju o sporazumu o pridruživanju EU Ukrajine. Gospodin Plenković, vi ste voditelj delegacije Europskog parlamenta za Ukrajinu. Koju poruku šalje Brisel Nizozemcima koji jedini na referendumu odlučuju o sporazumu o pridruživanju dok ostalih 27 zemalja je taj sporazum već prihvatilo, pa čak i politička elita Nizozemske u oba doma? Pa da, riječ je o jednom vrlo neobičajenom potezu koji se događa prije svega stoga što je Nizozemska prije otprilike godinu i pol dana donijela jedan zakon o referendumu gdje im za građansku inicijativu treba svega 300.000 elektronski skupljenih potpisa kako bi pojedina tema postala tema referenduma o Nizozemsku. Vodimo računa da je to zemlja od 17 milijuna ljudi, da je objektivno taj prag izrazito nizak. Jedna skupina euroskeptika svojevrsnih antisistemskih provokatora je uzela taj sporazum o pridruživanju između Ukrajine i Europske unije kao temu koju bi stavila na dnevni red, skupila potpise i danas eto, nakon što je proces završen u 27 država članica, nakon što su i dva doma Nizozemskog parlamenta ratificirala ugovor, nakon što je vlada stala iza toga, nakon što je naš Europski parlament bez presedana u video linku zajedno istoga dana, iste minute 16. rujna 2014. ratificirao sa Vrhovnom radom taj sporazum, sada organizira referendum. Problem je u tome što mainstream političke stranke u Nizozemskoj, bilo da su vladi u opoziciji, po meni trebaju puno angažiranije sudjelovati u toj raspravi. Ja im kao zastupnik nadležan za Ukrajinu i kao voditelj delegacije pomažem u medijskim kontaktima, nastojim rastumačiti sam sadržaj toga teksta. To je jedan tipični ugovor koji ne znači da će sutra Ukrajina postati članica Europske unije, nego da će mehanizmi sporazuma o pridruživanju pomoći Ukrajini da europski standardi, vrijednosti i norme budu primijenjeni u Ukrajini sada, a to će direktno pomoći Nizozemskoj koja je drugi ili treći, ovisno o statistikama, investitor u Ukrajinu i pomoći će njihovim gospodarskim subjektima. Ja stoga očekujem jedan razuman glas nizozemskih birača, 6. travnja je blizu, 20 dana od ovoga trenutka kada mi razgovaramo i nadam se da nam taj glas na savjetodavnom ipak referendumu neće zakomplicirati stupanje na snagu ovog sporazuma i želim podržati u ovom trenutku sve one snage, naročito naše prijatelje u Ukrajini, da se ta referendumska priča okonča u pozitivnom tonu. I na kraju posljednja tema, iz Nizozemske u Veliku Britaniju, koja se također nalazi 3 mjeseca prije referenduma, ali u ovom slučaju se radi o pitanju britanskog ostanka ili napuštanja Europske unije. Škoti su već najavili da žele ostati u Uniji, no što će po vašem mišljenju biti ključno da se Britanci izjasne za opstanak u Uniji? Ja, dobro ste kazali. Lako je detektirati raspoloženje većine Škota, kojih ima oko 5 milijuna i koji su za ostanak Ujedinjenog kraljevstva u Europskoj uniji. Ono što je ovog trenutka enigmatično, to je kako će 53 milijuna birača u Engleskoj i drugim mjestima, drugim dijelovima Ujedinjenog kraljevstva, kako će se oni odrediti prema tom pitanju, a sadašnje ankete doista ne daju jasan odgovor u kojoj mjeri će se podržati izlazak ili ostanak Velike Britanije u Europskoj uniji. To naravno je najmanje pitanje političke sudbine jednog čovjeka, Davida Camerona, koji je 2013. godine zbog unutarstranačkih razloga cijelo pitanje mogućeg izlaska Britanije iz Unije podigao na ovu razinu. Ono što doista ja vjerujem da će svaki Britanac i svaka britanska obitelj postaviti samom sebi, da li je doista odlazak iz Europske unije, da li je doista vrijedan rizika u kojem će se sama država naći nakon odlaska sa jedinstvenog tržišta. Jer nije moguće politički artikulirati i pri tome ostati ozbiljna izraza lica, tražiti sve benefite i koristi od zajedničkog članstva i izbjegavati obveze koje donosi participiranje na zajedničkom tržištu.
samo jedan podatak, da prosječno britansko kućanstvo da bi sudjelovalo, participiralo u single marketu, zajedničkom tržištu, izdvaja godišnje negdje oko 350 funti. Ali benefiti, koristi koje isto to britansko domaćinstvo ima je otprilike 3500 funti. Ukoliko bi se to na pravi način iskomuniciralo, onda doista ja vjerujem da ljudi imaju razloga za okružiti ostanak Velike Britanije u EU, ali radi se o velikom maketom upitniku koji nadrasta zapravo pitanje članstva jedne zemlje u Uniji. Vraća li se EU ponovo na broj 27 članica? Pa ja se nadam da ne. Ja sam već to više puta rekao. Ja smatram da je jedan apsolutno nepotreban referendum. Gori je od nizozemskog utoliko što ga ovaj puta forsira vlada, i to vlada premijera Camerona, on osobno. On je možda dijelom profitirao jer je dobio parlamentarne izbore, isto tako vrlo uvjerljivo, praktički bez, kao i u Poljskoj, bez potrebe da radi koaliciju sa bilo kime. Imao je sreće čak i na referendumu u Škotskoj. Međutim, ono što mi možda ne vidimo dovoljno je tu internu englesko-britansko-britansku debatu o tome gdje su oni konačno odlučili tu vječnu dilemu koju imaju, da li su za to da budu u Uniji ili da izađu razriješiti referendum jednom zauvijek, kao što se kaže. Malo su možda potpali pod tu vlastitu raspravu koju mi koji smo vani nekako nam djeluje neracionalna, pogotovo nama koji smo ušli prije svega 2,5 godine, djeluje nam bizarno, ali to je tako. Ja se nadam da će većina Britanaca voditi računa o tome da donese razumnu odluku. Ono što je više nego čudno, imate dio ministara Cameronove vlade, njegove vlaste koji lobira protiv Borisa Johnsona, popularnog konzervativca, gradonačelnika Londona, koji lobira protiv. Imamo sreću da je laboristička stranka ovdje vrlo jasna i vrlo čvrsta, isto kao i liberalni demokrati, ali ipak gledano realno daje se velika politička platforma jednom Nigelu Faragu, notornom protivniku europskog projekta, čovjeku koji ima obraza nama doći 2011. u kampanju o hrvatskom referendumu o članstvu, kad je prvi put posjetio Hrvatsku, pričati o tome zašto mi ne bismo ušli. Dakle, Cameron ulazi u jedan rizik, ja se nadam da će on proći bez posljedica, ali treba biti oprezan, još je dosta daleko od tog datuma. Bude li nizozemski referendum negativan, to može stvoriti ipak jednu orijentaciju ljudi da glasaju protestno. Uvijek kad glasate ne, glasate protestno. Zato mi se čini da u ovom trenutku je Cameron uzeo jedan veliki rizik. Ako dobije, bit će sve dobro. Ako izgubi, neće biti dobro za njega prije svega, ni za Veliku Britaniju, a po meni niti za opći globalni status EU, jer nije isto Unija sa ili bez jedne od zemalja koja je recimo najsnažnija kada je riječ o pitanju obrane, i govoriti o zajedničkoj europskoj obrani bez Britanaca se svodi na jednu sasvim drugu raspravu nego koju imamo sada, a da ne govorimo o načelu slobodne trgovine gdje oni sebe vide kao svjetske prvake. Izazove migracije za sve, europska rješenja moguće u dogovoru s Turskom, Austrija koja izbjeglica nudi savjete Njemačkoj, koga podržava Hrvatska, nakon pokrajinskih izbora u 3 njemačke pokrajine, kopni demokratski centar, Vijeće Europe kritiziralo poljsku vladu i odnos prema njezinom ustavnom sudu, 3 mjeseca prije referenduma Velike Britanije o ostanku u EU. Ove teme pratit ćemo i o njima razgovarati s našim zastupnicima i u idućim emisijama. I toliko za danas u emisiji Srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio našim hrvatskim zastupnicima. Ovoga puta to su bili Andrej Plenković i Tonino Picula. Ja sam Ale Legović. Do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe.